Što je komunikacija? Komunikacija je proces razmjene informacija preko dogovorenog sistema znakova, odnosno proces slanja informacija sebi ili bilo kojem drugome. Ali, čemu nam može služiti? Dobro pitanje. Može služiti za sporazumijevanje, govor, pomoć, izricanje svojih osjećaja. Ali ono o čemu ćemo govoriti je... upoznavanje novih ljudi. Komunikacijom možete doći do sporazuma sa bilo kojim čovjekom ili životinjom, znali ga ili ne. Kao na primjer sa vašim psom. Niste se sprijateljili gledajući jedan u drugoga, nego ste se sprijateljili igrajući, šetajući, spavajući, pa opet igrajući. Bio to neki slabišni primjer ili ne? Ovaj idući primjer će biti puno bolji i neće se osvrnuti na najjednostavniju formu komunikacije, nego ćemo ubaciti i govor. Ali to ne znači da će biti igre. Pa ostanite da vidite kako nam komunikacija može pomoći. Zamislite ovo, vi ste u svojoj učionici sa svojim razredom, učeći nove stvari ili igrajući se. A onda odjedanput čujete jedan glas. Dobar dan, oprostite što smetam. U naš razred je stigao jedan novi učenik. Kako biste reagirali? Ja se nadam da je vaš odgovor bio sličan ovome primjeru. Znači, isto se tako nešto dogodilo jednom petu razrednu iz područne škole Eugen Kumičić Mošćenička Draga. U njihov razred je došao novi učenik iz Njemačke. I nisu baš znali što da rade. Ali učenici su se sjetili jedne lijepe ideje kada su s njime išli na plažu da mu pokažu ljepotu ovoga grada. A zna, dobili smo ga. A da mu će ono za komunikaciju? Da. A ja to nemo. A možda da stvorimo čas za onega novega učenika, će nam je prihvala. E, to je dobra ideja. Ja, možda da ko čini igramo neku igru, pa da se igramo s njim i tako neče. Može. Da govorimo kako se uspijemo govoriti s njim, ipak je on iz Njemačke. Iz Njemačke. Okay, hala, okej. Okay. Genijalna ideja. I to se desilo. Na plaži im je taj novi učenik pokazao novu igru i odmah im je stekla centar pažnje. Budite i vi kao i oni, nemojte vrijeđati nove učenike, nego nađite nešto što je svima fora i to igrajte. I nakon svega ovoga, što smo sve naučili, što je komunikacija. Ne možete se sjetiti, bez problema. Objašnjenje će vam doći iz usta naših petaša. Pričanje, dijalog, jezici. Komunikacija je razgovor između dva čovjeka. Pričanje s drugim ljudima. Da, da. To je važno za dobru komunikaciju. Da se svi slažemo. Da se ne razumijemo. Da se razumijemo. Da se razumijemo ne istim jezikom. I da ne bude psovki. Jeste li se sad osjetili? Ako da, onda ste vidjeli sve što ste imali za vidjeti.